Ajde baš da vas vidim ko od vas će pogoditi iz prve o kojoj šitari se radi. Stavit ću vam sliku da vidite ovu šitaru. Vi u komentar napišite što mislite koji je ovo projekt, o čemu se radi. Ako napišete točno napravit ćemo izvlačenje i onaj koga izvučemo ako mu odgovor bude točan dobit će ovaj nevjerojatan kriptonovčanik Tangen Wallet mu šaljemo u bilo koji dio svijeta. Tako s tim ćemo otvoriti ovaj video onda ćemo se prebaciti na još neke kripto teme. Ispred mene je šitara dana. Ovako izgleda tradanje, ovako izgleda cijena. Vi trebate samo pogoditi o kojoj šitari se radi. Ako ste u toku, baš me zanima koliko pratite i vi kripto vijesti, sve ovo što se događa danas, jučer, prekjučer sve ove dane i tako dalje. Ko od vas pogodi, ulazi u izvlačenje, znači da bi se kvalificirali, naravno trebate pogoditi ovaj o kojoj se šitari radi u komentaru i morate biti subscriber i stavite like na ovaj video. A ako ne znate, bože moj, nije problem. Idemo mi dalje u vijesti koje sam spremio za vas i za sve članove večeras u 9 sati, vidimo se i ćemo opet u jednu laganu istragu. Imamo opet jedan projekt koji ćemo proći. Svi vi koji ste bili jučer, trajalo je stvarno onako bilo je dobro. Prošli smo kroz jedan projekt ozbiljno. Detektirali smo sve one faze od početka od do stvari, pozitivni stvari, uh, green fled, flag, uh, red flag, uh, što kako gdje, vjerujem da su mnogi od vas naučili dosta stvari kroz onakve istrage, tako da nije to samo u knjizi o, ovoj ovdje, nego je puno toga i demonstracija i vjerujem da ste jučer naučili dosta i da ćemo večeras naučiti dosta, tako da mi sada idemo na, na prvu temu s kojom sam ja želio ovo, ovo otvoriti danas, uh, coin me, coin me uh, i Stellar Velika suradnja, Stellar, XLM, u zadnje vrijeme često ga ovdje ja spominjem na, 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 na kanalu i oni su sad napravili novu veliku suradnju, rade stvarno konstantno e, dobre stvari. Coin.me inače vam je jedan od najvećih lanaca bankomata u Americi, znači cij, pokrivaju cijelu Ameriku, tisuće i tisuće lokacija i oni su sada nakon ove suradnje sa Stellarom omogućili svim Amerikancima koji žele, uh, koji žele raditi taj cash in, cash out za, za taj uh, USDC od sada će to moći slati na stellaru i time će uštedjeti velike, velike iznose. Tako da ovo je super stvar, super potez, dobar marketinjski potez za Stellar, kripto zajednica će ovo sigurno voljeti, cijeniti i još jedan dokaz da Stellar radi dobre stvari. A mi idemo opet u Ameriku, u Ameriku a, projekt koji smo mi ovdje na, na kanalu, mi smo među prvima ovaj, otkrili, ukazali da se događaju velike stvari kad su sklopljena ona sva partnerstvima sa svim medijima u svijetu, kad su svi to ispratili, mi smo, mi smo ApeCoin uhvatili na nekih 7-7,5 dolara otprilike tu negdje, on je išao na 20 nešto, X3 se hvatao luđački, bilo je to baš ono e, ludo razdoblje luda faza, ja sam vam ovdje na kanalu nedavno rekao da jedan od lidera u tom projektu uh, je razbolio se, ima, ima velike zdravstvenih problema, odlučio se malo uh, povući, pa da ćemo vidjeti što će se tu događati, da li će ih oštetiti, da li će i dalje nastaviti vući a, dobre poteze iz juga Labs i tako dalje. I onda vijest, evo zadnja 24 sata u kriptomedijima, vijest koja se proširila Juga Labs, ve, inače Juga Labs nije, nije to ovdje XU -ju, juga nego kompanija se zove, znači Yuga Labs u Americi, e, znači oni inače stoji za Board Ape Yacht Club, čisto da znate, oni NFT-evi što su davali svi milijone kamione za NFT-eve, oni stoje isto iza toga. Međutim, sad mi je fokus ApeCoin, jer jednostavno e, NFT-evi mi nisu toliko simpatični, respekt za sve vas koji ste u nft međutim, nije sve za svakoga. Ovaj, Yuga Labs je e, išao u veliko partnerstvo sa gucci -am. Gući, ljudi moji, znači ovo je velika stvar. Biće tu sad zanimljiva priča da se to sve isprati. U kojem obujmu će ova suradnja ići. Što oni planiraju, gdje idu, metavers, web 3 dolazi, dolaze lude stvari i ovo definitivno meni ide pod radar i Yuga Labs i sve što rade nakon ovoga sa Gućijem. Nije to tek tako doći. U Gući pokucat na vrata i reći dobar dan, evo ja sam tu imao neki projekt, ajmo mi sklopiti suradnju. Znači ovo ipak Ipak treba imati ono nešto. Tako da, što se toga tiče, idemo dalje, jedna jako zanimljiva konstatacija a, mi, je, mi je uletila i stvarno ono, kad ti pogledaš, čovječe, stvarno je tako, kaže, ljudi koji su u dugu 30 trilijuna dolara vama daju kreditni rejting. Jel vi to možete vjerovati? Znači, vi radite pošteno godinama, imate posao za stalno, imate neka primanja i tako dalje i želite sada adaptirati kuću, nemam pojma, kupiti si novi auto, uh, dignuti kredit, kupiti si uh, Bitcoin. Uh, ovo nemojte shvatiti kao savjet, ne daj Bože da neko od vas digne kredit i kupi Bitcoin, zato jer je vidio to ovdje na kanalu. Ništa na ovom kanalu nije financijski, niti kripto savjet. Ovo je bilo samo karikiranje situacije. I onda dođete tamo u banku i onda tamo sjedne onaj bankar preko puta vas Čovjek koji radi za institucije koje su dužne 30 trilijona dolara i on vama treba dati kreditni rating i on se vama kao treba smilovat. On treba procijeniti jeste li vi sposobni vraćati svoj kredit, a nikad niste bili u minusu, nikad, razumijete? Nevjerojatna stvar. Idemo prema Parizu. Šta to ima u Parizu, a da nije koko u Parizu? Uh, u Parizu Burger King, vijest koja se proširila, uh, Burger King u, pa, u Parizu prima Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Ovo je luda stvar, jel tako? Luda stvar. E, takve priče, znači, trafika u vašem kvartu, kiosk ili mesnica ako krene primati Bitcoin, to će biti simpa vama i vašim prijateljima koji ste u toj priči, vaši prijatelji iz vašeg kvarta koji imate Bitcoin, pa evo ga, mesnica, prima Bitcoin, baš nam je simpa. Međutim, kad jedan Burger King odluči primati Bitcoin, e to je onda već vijest koja poprima medijske okvire bez da neko treba raditi plaćene kampanje da se o tome priča u medijima jer jednostavno to je vijest sama po sebi i mediji to prenose i baš to i rade. Tako da je ovo svakako... Dobra vijest. Što sam još htio reći? Jao, uh, moja najveća investicija ove godine u studio, danas se dogodila, malo manje od 3 eura sam platio baby tablu, tako da promijenili smo ovaj like plus subscribe jednako mani mani zarada, tako ako, ako, još niste subscriber ovog kanala, slobodno se pretplatite, bit će ovo luda godina za kriptovalute, ako niste član, učlanite se večeras u 9, se vidimo u novom live streamu i ja vas pozdravljam do idućih vijesti.